Prije svega bih prvo pozdravio ravnateljicu javne ustanove Priroda grada Zagreba, to mi je uvijek lakše tako nazvati. Dugo smo zvali tu ustanovu ustanova Maksimir, iako ta ustanova ne upravlja samo Maksimirom, nego svim zaštićenim područjima prirode u gradu Zagrebu, parkovima, poput Zrinjevca i tako dalje, što mnogi ne znaju. Međutim, ta ustanova se više ne zove Maksimir, upravo zato što ne upravlja samo Maksimirom, nego se sad zove Priroda grada Zagreba. I evo, 30. je danas rođendan, tako da bih prije svega čestitao svim zaposlenicima ove ustanove 30. rođendan, a svim građanima grada Zagreba nekako poručio da možemo biti ponosni što imamo 230. na neki način rođendan ili obljetnicu ove godine Parka Maksimir. Pozdravio bih ovdje isto tako kolege s kojima ustanova jako dobro surađuje iz državnih institucija, to su prije svega Hrvatske šume, podružnica grada Zagreba, koje zapravo održavaju Park Maksimir i ne samo Park Maksimir, nego i druge neke gradske, zapravo gradske park šume. Isto tako kolege iz Lučke uprave Sisak koje su pomogli upravo oko ovih čamaca da ovdje sve bude po zakonu što se tiče korištenja čamaca na ovom prvom, jezeru. I evo, stvarno mi je jako drago da smo ovdje na 30. obljetnicu ustanove Priroda grada Zagreba i na 230. obljetnicu Parka Maksimir, kako bi još jednu aktivnost kao što je veslanje čamcima na prvom jezeru vratili nakon dugo, dugo godina ovdje u park. Park Maksimir, kao što znate, je zapravo prvi, ne samo javni park u gradu Zagrebu, nego je isto tako to prvi javni park uopće u ovom dijelu Europe. Maksimir je u svakom slučaju, ajmo to tako reći, Central Park grada Zagreba. A kao što znate, u Central Parku isto tako možete na jezerima veslati čamcima, tako da od sada će Zagrepčani moći koristiti i na taj način svoj Maksimir, svoj Central Park, ne samo za trčanje, ne samo za rekreaciju, ne samo za šetnju, ne samo za uživanje u prirodi i različite igre ovdje, nego isto tako i za veslanje čamcima ovdje na prvom maksimirskom jezeru. Neću biti dug, jer su već ovi stanovnici Zoološkog vrta upozoravali da ne budemo dugi sa govorima, sa svojim glasanjem, tako da bi evo još jednom zahvalio svima, posebice isto tako svima onima koji su pomogli da se ovaj EU projekt modernizacije zapravo završi, jer je to isto tako bila jedna od tih aktivnosti. Tu mislim onda ne samo na ustanovu, nego i na druge državne institucije, posebice SAFU i ministarstvo i sve one koji su doprinijeli da ovo danas možemo ovdje otvoriti. Evo, još jednom vjerujem da će Maksimir sad biti još bogatiji za sadržaj, da će ga još više koristiti građani grada Zagreba, ali ne samo Zagrepčana, nego kao što znate, budući da se unutar Maksimira nalazi Zoološki vrt. Zoološki vrt je, a tu vidim i kolege iz Zoološkog vrta, tako da i njih pozdravim, Zoološki vrt je najposjećenija zapravo atraktivnost grada Zagreba po broju posjetitelja i ne samo to u Zagrebu, nego isto tako jedna od najposjećenijih mjesta u cijeloj Hrvatskoj. Tako da u tom smislu Maksimir ima ne samo puno posjetitelja iz Zagreba, nego puno posjetitelja iz drugih krajeva svijeta, iz susjednih država, znam da dosta iz Slovenije dolaze turisti, odnosno posjetitelji, tako da evo, sad će i oni imati još jednu aktivnost u ovom našem prekrasnom Maksimiru. Hvala vam svima još jedan i sretan rođendan ustanovi Parka prirode, ustanovi Priroda grada Zagreba.